Dobar dan svima, poštovani gospodine predsjedniče, poštovana ministrice Obuljen Koržinek. A vi ste uvijek rado viđen gost, što ne znači da predsjednik i ministrica nisu. Dragi uzvanici, evo, drago mi je da danas možemo prisustvovati otvaranju dječje kuće, iako smo imali dosta dilema kako uopće to izvesti s obzirom na ovo nedoba, mislim tu prije svega na pandemiju koronavirusom, koja nas, evo, nažalost, prati kroz cijelu 2020. koja je za Rijeku trebala biti posebno važna zbog činjenice da je Rijeka europska predstavnica kulture. Kroz koje smo vježbali, učili kako zajednički surađivati. Platforma za ispitivanje kako na nove načine raditi s našim publikama. Bez ulaganja u dječju kreativnost, dječje stvaralaštvo, obrazovanje o kulturi i umjetnosti, jačanje njihovih kompetencija, bilo da sami budu u starijim godinama kreativci i stvaratelji ili da budu obrazovana i informirana, zainteresirana publika. Zdravo djeco, zdravo Baltazare, naravno ministrice, gradonačelniče, gospođo Irena Šegota. Kad sam bio dijete, čekali smo crtić svako večer u 7.15, jer nije bilo ni interneta, ni morao se biti pred televizijom da bi uživao tih 5 minuta u crtiću. I jedini crtić koji nije bio američki, jer na sve drugo nam se dizala kosa, bio Baltazar. To smo jedino osim američkih crtića voljeli gledati, da se ne lažemo. Svi oni ruski, češki, sve to bilo dosadno. Ali Baltazar, proizvod naše kulture, je pokazao kako se može biti i elitan i pučki u isto vrijeme. Praviti ovo, izraziti svoje zadovoljstvo, pa pomalo i divljenje, a možda malo i zavist. Jer u mom rodnom gradu i gradu mog života Zagrebu, koji je puno veći od Rijeke, ovakvih stvari nema. Bila je nacionalna biblioteka prije 100 godina, odnosno prije više od 20 godina i to je to. Nema, dakle mogli ste ovo istaracati, ispeglati, praviti parking, još jedan shopping mall, ali niste, sačuvali ste to i ovo je prekrasna stvar i pogled mi u stvari bježi na desno. Ovo je velika priča, ovo je biblioteka. To će biti pravo malo čudo. Rijeka je u onoj bivšoj državi bila najjači industrijski grad. Po stanovniku, naravno, ne po veličini. Bila je jaka, bila dosta bogata. I bilo je potpuno jasno da u jednom trenutku to ne može dovijeka biti tako i da će ta velika industrija koja je zauzela centar jednog evropskog grada morati biti konvertirana u nešto drugo, nešto ne toliko opipljivo, ne toliko bučno, ne toliko u onoj intonaciji kako je izgledalo otvaranje Rijeke kao grada kulture prije više od godinu dana.